Idemo Janje! Youtuberi, samo za vas, jedan zanimljiv snimak. Hoću da vam pokažem i dokažem kako 2 i 2 mogu biti 3. Ovdje na snimku sada vidimo 2 majice, 2 gitare, 2 patike i 2 tega. A ja ću vam na primjeru od Nike patika pokazati kako 2 i 2 mogu biti 3. A evo i kako. Znači vidimo 2 patike i 2 papira, nacrtane patike. Sada ću vam pokazati kako 2 i 2 su 3. A evo ljudi kako su 2 i 2 3, znači 2 patike i dodajemo još 2. Da li je to 3? Uverite se sami, znači 2 i 2 su 3. Idemo Janje! Youtuberi, samo opušteno. Nema dalje!